Hej ti, ja sam Tea i dobrodošao, dobrodošla u Radim po svom podcast. Na pravom si mjestu ako razmišljaš o poduzetništvu ili već gradiš svoj biznis i želiš ostvariti velike poslovne ciljeve i to na autentičan način i u skladu sa sobom. Kroz ove epizode podijelit ću s tobom kako graditi biznis i prijeći na sljedeću poslovnu razinu uz osjećaj uzbuđenja, ispunjenosti i samopouzdanja. Spremni? Ok, bacimo se na novu epizodu. Vjerovali li ne, ovo je već osma epizoda za redom novo lanciranog osvježenog radim po svom podcasta. To znači da se redovito družimo svake srijede već dva mjeseca i iskreno ne znam gdje je vrijeme proletilo. Kakvi su vaši dojmovi? Kako se vama za sada sviđa podcast? Kako vam se sviđaju epizode koje smo zajedno pokrili, sami koncept epizoda? Tipujte mi vaše dojmove ili u inbox na Instagramu na etteazavacki ili u review ovog samog podcasta. Ako vam se podcast sviđa, ocijenite ga i ostavite svoje komentare. To zbilja puno znači. Prema tome zapravo kreiram koncept za 2022. koja slijedi. Ovo je ujedno i posljednja epizoda koju ću snimiti u ovoj godini, tako da bi u sklopu nje voljela s vama podijeliti analizu prethodnih 12 mjeseci. Voljela bih da se zajedno nekako osvrnemo, pogledamo unazad, nazad, pogledamo ciljeve koje smo imali, kako smo napredovali u skladu s njima i koje su naučene lekcije. Kako vam to zvuči? Kako vam zvuči da završimo sezonu podcasta za 2021. u tom tonu? Trenutno je 19.12. u vrijeme snimanja ove epizode, odnosno posljednja nedjelja na večer prije blagdana, odnosno onog ludog dinamičnog završetka godine. Raspoloženje je taman prikladno za razgovor o ovoj temi, napravila sam si vruću šalicu čaja i izvadila sam planer godina po mom prošlogodišnji kroz koji sam zapravo odlučila podsjetiti se koje sam to sve ciljeve definirala za sebe u različitim kategorijama kako bismo onda prošli kroz njih redom prije nego što se bacimo na temu, za one koji možda ne znaju, planer, vodič, kako god ga želite zvati, godina po mom, podijelila sam po prvi put 2019. godine kada sam u ovo vrijeme a, poželjela sa svojom newsletter zajednicom podijeliti proces kroz koji analiziram 12 mjeseci koji su iza nas odnosno planiram korake ciljeve za godinu koja slijedi to je inače tradicija koju ponavljam već pet ili šest godina i iz moje perspektive zaslužna je za većinu velikih promjena i malih ciljeva koje sam ostvarila u tom periodu i zapravo je zaslužna za to što danas živim i radim po svom nakon prethodna dva izdanja, 2019. i 2020. godine, ove godine odlučila sam uložiti malo ekstra ljubavi, pažnje i vremena u kreiranje ovogodišnje verzije vodiča godina po mom i za sve vas koji možda još uvijek niste prijavljeni na radim po svom newsletter, ne primate moje mailove srijedom, sada je najbolji mogući trenutak da se prijavite, da to promijenite, kako bi nekoliko dana prije kraja ove godine nova verzija, jako posebna verzija ako smijem dodati, stigla potpuno besplatno u vaš inbox. Dakle, ako još uvijek niste prijavljeni na Radim po svom podcast, sada je najbolji trenutak da to promijenite i kliknete na link u opisu ispod ove epizode, ispunite formu kako bi vodič stigao u vaš inbox. Jednako tako, ako poznajete nekoga tko u ova doba godine obožava analizirat 12 mjeseci koji su prošli, staviti neke ciljeve na papir, nekoga ko općenito voli planere, zapisivanje, planiranje, podijelite ovu epizodu s njima, podijelite link u opisu ispod epizode s njima. Osobno rekla bih da je ovo najkvalitetniji, najkonkretniji, najučinkovitiji besplatni resurs koji sam do sada kreirala u proteklih pet godina kreiranja sadrža i namjenjen je svima, ne samo poduzetnicima, nego svima vama koji zapravo želite živjeti po svom. Zahvaljujući ovom procesu koji dijelim s vama u sklopu vodiča godina po mom, ostvarila sam gotovo sve ciljeve koje sam stavila na papir tijekom prethodnih nekoliko godina. I ne samo to, koliko ga dijelim sa drugima, redovito u moj inbox stižu osobne pobjede i veliki uspjesi koje ostvarujete vi u sklopu zajednice, zahvaljujući koracima, zahvaljujući procesu. I to me neopisivo ispunjava i veseli i hvala vam što ih dijelite sa mnom jer inače pojma ne bi imala. A ako ima takvih među vama, sada je super trenutak da print ovu epizodu i podijelite je na društvenim mrežama, tagirate me sa ettea zavacki i nabrojite neke od tih ciljeva koje ste ostvarili. Mislim da je savršeno vrijeme u godini da javno podijelimo neke od tih ciljeva jedni s drugima, potopšamo se po ramenu jer smo to zaslužili i proslavimo ih zajedno. U svakom slučaju, veselim se vidjeti vaše uspjehe i historije na svim društvenim mrežama u danima koji slijede. Mislim da će to biti poseban završetak ove godine. Kad smo već kod godine, kad već spominjemo 2021. Prva stvar koju bih htjela spomenuti je da sam potpuno svjesna da nije bila jednako nježna, blaga ili izazovna za sve nas. Dakle, izazovi s kojima smo se zvučavali su se razlikovali kako poslovno od industrije do industrije, tako i privatno, s obzirom na okolnosti koje su se događale. Ima onih godina koje nas rastegnu do zadnjih granica naše komfort zone i zvuku iscijede maksimum iz nas i takve godine možda nisu one godine u kojima smo stvarili apsolutno sve osobne i poslovne ciljeve. I to je okej. Okay. Ako su postojali tjedni ili mjeseci u kojima ste samo preživljavali i pokušavali se nositi sa svim izazovima koji su nekako dolazili, to je sasvim u redu, sasvim je u redu da možda niste ostvarili sve ono što ste motivirano, entuzijastično stavili na papir prije 12 mjeseci. I dalje to ne znači da niste dali svoj maksimum. Nekad je naš maksimum ustati iz kreveta. Nekad je naš maksimum opreti kosu ili napraviti ručak za taj dan. Nekad je naš maksimum samo se pojaviti. I to je dovoljno. Koliko god ciljeva da ste ostvarili u prethodnim mjesecima, koliko god se trenutno uspješno osjećali, uvijek zaslužujete zatvoriti ovu godinu sa osjećajem ponosa i proslaviti one male i velike uspjehe iza nas i otvoriti novu godinu sa osjećajem iščekivanja i vjere u sebe. Mislim da je to najvažnije. Prvo i najvažnije pitanje koje si ja postavim svaki put kada planiram godinu koja slijedi, a koje ćete pronaći i u vodiču, je kako se želim osjećati u 2022. Kada danas čitam svoj odgovor na to pitanje od prije 12 mjeseci, zapravo se točno mogu sjetiti te verzije sebe i svih izazova s kojima se suočavala. Naime, Uh, krajem prošle godine ostvarila sam petogodišnji poslovni cilj. Cilj, na čijem ostvarivanju sam radila pet godina i svi koraci koje sam poduzimala su išli u tom jednom konkretnom smjeru. I nakon što sam ga ostvarila, sjećam se da sam se okrenula oko sebe i pitala se: a gdje sad? Što sad? Što se od mene očekuje? Što je sljedeće. Svaki put kad ostvarimo jedan tako veliki cilj, vrlo je često da nakon početnog uzbuđenja i entuzijazma da nas zapravo zatekne zbunjenost i nesigurnost i cijeli niz novih pitanja. Zbog toga uopće ne čudi da je prva riječ koja mi pala na pamet kada sam se prije 12 mjeseci pitala Ok, kako se želim osjećati u 2021. prva riječ je bila samouvjereno, sigurno. Želim znati u kojem smjeru idem dalje. A zatim su uslijedile riječi poput mirno ispunjeno u kontaktu sama sa sobom želim otkriti što zaista želim sljedeće. Želim se sjetiti tko sam. Na temelju ovih riječi mislim da je potpuno jasno da sam se krajem prošle godine osjećala gotovo jednako zbunjeno kao i prije pet godina kada sam po prvi put pokrenula vlastiti blog. Kada sam se po prvi put pitala u krizi identiteta tamo negdje sredinom 20. što ja zapravo želim od svog života. Svaki put do sada, kada sam se osjećala slično, odgovor je uvijek bio isti. A on glasi povratak sebi. I to je ujedno bila i tema koju sam odabrala kao temu 2021. godine. A sami koncept teme godine temelji se na odabiru godišnje teme, jedne riječi ili fraze koja će biti naša misa vodilja tijekom sljedećih 12 mjeseci. Vodeći se tom temom godine, sljedeći korak u vodiču godina po mom je definirati ciljeve po kategorijama, imajući na umu kako se želimo osjećati u svakoj od njih. Prvi cilj koji moram podijeliti s vama, ne samo zato što je ovo biznis podcast na kojem pričamo o biznis temama, nego zato što je i najnevjerojatnija priča koja se zapravo dogodila unutar zadnja dva tjedna. Dakle, cilj koji sam odobrala i stavila na papir u poslovnoj kategoriji krajem prošle godine, odnosno početkom ove, glasio je u 2021. godini 100 novih genijalnih poduzetnika pridružit će se Radim po svom akademiji. Radim po svom akademija, za one koji možda još ne znaju, je video online program kroz koji poduzetnicima i freelancerima pomažem izgraditi profitabilan, uspješan posao po njihovoj mjeri, posao koji čini razliku. I krajem prošle godine Taman sam lancirala posljednji peti modul na temu autentične prodaje, koji je dalje ultimativni hit među sudionicima i time zaokružila cijelu priču. Zakružila sadržaj sa pet glavnih modula akademije. U tom trenutku još uvijek sam vjerovala da će akademija i jedan na jedan mentoriranje zapravo biti jedine usluge koje ću nuditi dugoročno u svom biznisu, što se umeđu vremenu povratkom sebi, razvojem intuicije i prispitivanjem vlastitih nekakvih želja i ciljeva i preferencija u biznisu promijenilo, no o tome neki drugi put. Uh, no ono što sam tada bila sigurna je da će fokus na rast akademije potaknuti moj osobni rast. S jedne strane, znala sam da ću morati savladati neke nove teme i vještine kao što su izgradnja prodajnih ljevaka, ulaganje u oglašavanje, skaliranje, što jesu teme kojima sam se jako, jako puno bavila u prethodnih 12 mjeseci. A s druge strane, da bi se to dogodilo, da bih ostvarila taj poslovni cilj, znala sam da ću morati stati i za sebe i za onoga što nudim na jednoj puno, puno većoj skali. Znala sam da će to od mene zahtijevati ogroman osobni rast. Ono što volim napraviti sa svakim ciljem koji imam je svako jutro na početku dana ga ponovno zapisati i staviti na papir. Na taj način svaki svoj dan započinjem fokusom na vlastite prioritete, na one stvari, ciljeve, područja svog života za koje sam rekla da su mi važna i to nekako onda usmjerava sve aktivnosti kojima se bavim taj dan i svaki dan u kojem sam barem 15 minuta uložila u jednu stvar, jedan osobni prioritet koji je meni važan je bio uspješan dan. To je nekako realno očekivanje gdje naravno da se živo događa, naravno da drugi imaju potrebe očekivanja od nas, naravno da se neplanski naš dan može razviti u nekoliko različitih smjerova, no svaki dan u kojem sam 15 minuta svjesno uložila u vlastite prioritete i ciljeve je dobar dan. I tako sam proteklih 12 mjeseci svaki dan na papir ujutro zapisala u 2021. godini se 100 novih genijalnih poduzetnika pridružilo Radim po svom akademiji. U 2021. godini se 100 novih genijalnih poduzetnika pridružilo Radim po svom akademiji. U 2021. godini se 100 novih genijalnih poduzetnika pridružilo Radim po svom akademiji. <laughs> Skoro pa zvuči kao mantra. I tako sam svaki svoj dan započinjala zapravo pitanjem koji je jedan mali korek koji mogu napraviti danas kako bih se približila tom cilju. Neki od odgovora, to je koraka koji su prizašli iz toga, bili su i traži feedback na temelju feedbacka na dopuni pojedine module, dodaj webinare u živo za svoju zajednicu kroz koje ćete proći određene teme i povezati se međusobno, automatiziraj welcome sekvencu mailova koja stiže svakome tko se pridruži akademiji i tako dalje i tako dalje. Ti su se polako slagali, nadograđivali jedan na drugi i tako je broj sudionika malo po malo rastao. Nekako kroz mjesece, tamo negdje u travnju, primijetila sam blagi, blagi spori rast broja sudionika na mjesečnoj bazi i to je bio prvi trenutak u godini kad sam dopustila samo sebi da pomislim dobro, možda je ovo ipak moguće. Ako se najlođe stvari dogode, ako se dogodi čudo, možda je ovaj moj cilj realan, ostvariv. I to je uvijek isto sa svim ogromnim ciljevima koje definiramo taman tamo negdje na rubu naše comfort zone. Uvijek za svaki takav veliki cilj postoji popis koraka i aktivnosti koji jesu pod našom kontrolom. To su oni koraci aktivnosti koje ne ovise o okolnostima, ne ovise o drugima, nego ovise o tome hoćemo li mi stati, zasukati rukava i napraviti korak prema onome što želimo. S druge strane, za svaki takav veliki cilj uvijek postoje stvari koje ovise o drugim ljudima, koje ovise o okolnostima, koje na kraju krajeva ovise ono maloj mrvici sreća. Način na koji se ostvaruju veliki ciljevi je takav da se fokusiramo na aktivnosti i male korake koji jesu pod našom kontrolom, dosljedno i svaki dan. A strahove koji dolaze uz nesigurnost i neizvjesnost zapišemo na papir, stavimo u ladicu i kažemo za ovaj dio vjerujem da će se dogoditi, ako se ja pojavim, ako ja odredim svoj dio priča. I iako sam to znala u praksi, zapravo taj cilj koji sam stavila na papir mi je djelovao apsolutno neustvarivo. Ni u najlužim snovima ne bih očekivala da će se u 2021. zbilja 100 poduzetnika pridružiti akademiji. S obzirom na prethodne statistike, s obzirom na prethodne brojke, s obzirom na nekakve trendove u industriji, taj cilj je bio nerealan no i dalje sam ga svako jutro zapisivala na papir i radila male korake prema njemu. I što se dogodilo? Prije dva tjedna imala sam mastermind call sa genijalnim ženama koje obožavam, s kojima sam se družila protokla tri mjeseca i podijelila sam taj veliki cilj s njima. Do tog trenutka akademiji se bilo pridružilo 80 poduzetnika i ono što sam im tada rekla je da taj broj je već veći od onoga što sam ikada u najluđim snovima mogla očekivati. I jedna od njih mi je tada natipkala Tea, ali još nije kraj godine. <laughs> što ako ste slušali prethodne epizode podcasta, podsjetit će vas na jednu od nedovnih epizoda gdje sam podijelila nešto slično i ono što je predivna stvar koja dolazi s mojim poslom je da kad tad se dogodi trenutak u kojem vam drugi ljudi počnu ponavljati vlastite riječi ta jedna rečenica je u potpunosti promijenila moju percepciju i dala mi dopuštenje da se otvorim za nemoguće. I pogodite što se dogodilo. U trenutku snimanja ove epizode, što još uvijek desetak dana prije kraja ove godine, radim po svom akademiji, se pridružilo 96 novih genijalnih poduzetnika. <laughs> wow, Jednostavno, wow. I to je moć zapisivanja velikih, ogromnih ciljeva na papir. To je moć ovog vodiča, godina po mom, to je moć preuzimanja odgovornosti za vlastite želje. To je moć poduzimanja malih, dosljednih koraka svaki dan. To je moć vjerovanja da su takve stvari, da su naše želje za nas moguća. Što se tiče preostalih ciljeva za ovu godinu, većina ih je bila na istom tragu, to jest na tragu povratka sebi. Na primjer, u kategoriji osobnog rasta i edukacije, prva stvar, prvi cilj koji sam zapisala bilo je angažirati kouča i to sam napravila odmah na početku godine, onda kada mi je trebalo zapravo najveće vodstvo i jasnoća, pomoć u definiranju sljedećeg petogodišnjeg cilja. Jednako tako, tamo negdje sredinom godine kada su se polako počele slagati kockice, poželjela sam uložiti konkretan program kroz koji ću s jedne strane osnažiti svoje znanje u području online biznisa i to konkretnih niša s kojima najčešće radim, među kojima su coaching, edukacija, consulting, mentoriranje, a jednako tako program kroz koji ću postati kvalitetni, odnosno još kvalitetni mentor klijentima s kojima radim. Oboje sam dobila kroz četveromjesečni program koji vodi genijalna rubili i samo ulaganje je bilo više nego vrijedno. Kako je jedan dio programa bilo i sudjelovanje u Mastermindu, kroz to iskustvo povezala sam se sa poduzetnicama u Australiji i Americi, što se jako, jako lijepo nadovezalo na moj cilj u području odnosa. Jedan od glavnih ciljeva u toj kategoriji za ovu godinu bio je povezati se sa nekim novim ljudima, poduzetnicama, poduzetnicima u području biznisa koji grade svoj biznis na sličan način, dijele slične vrijednosti, a s druge strane osnažiti i postojeća biznis prijateljstva i poznanstva. Moram priznati da sam s ovom kategorijom poprilično Uh, sretna kad pogledam godinu nazad i sva biznis druženja i kvalitetne, redovite biznis razgovore. I na tu temu snimila sam uh, jednu podcast epizodu prije čini mi se, sedam ili osam tjedana. Tako da ako niste svakako pogledajte temu o biznis bestima. Također, u kategoriji odnosa mi ove godine bilo važno stvoriti trenutke za pamćenje sa ljudima koji su mi najbliži. I igrom slučaja, ulaganjem u a, zdravlje, do čega ću doći, se poklopilo da trener koji, za kojeg sam dobila preporuku radi u teretani koja je tri minute udaljena od mojih roditelja. Tako da sam kroz ovu godinu zapravo imala jako puno prilika za individualno druženje sa svima u mojoj obitelji. A jednako tako, iako više ne spada po 2021. ja to planiram računati. A početkom siječnja rezervirali smo na nekoliko dana apartman a, u području gdje bi trebalo biti snijega u kojem će nas desetak provesti zapravo nekoliko dana i to bi trebalo biti baš, baš posebno iskustvo. I svaki put kada razmišljam o najbližima, onim najdražim ljudima, a, zapravo shvaćam koliko su ti trenuci nešto što se pamti. Ulaganje u ovo područje, za razliku od biznisa, meni ne dolazi prirodno. I da bih svjesno ulagala u odnose, moram te ciljeve jednako ozbiljno staviti na papir kao i poslovne ciljeve. To je način da ja takve želje, stvari koje su mi važne, zbilja realiziram. Kad sam već spomenula zdravlje, nastavit ću sa ovom kategorijom u kojoj sam imala dva cilja. Jedan se odnosio, naravno, na prehranu, koja je ove godine bila Šarolika, ajmo to tako reći. No, generalno sam postavila sam dobru bazu. Neke ključne navike sam uh, primijenila i vjerujem da će mi služiti u sljedećih 12 mjeseci koji slijede. A nekako uh, drugi cilj čini mi se da kompenzira za ovaj prvi. A on se odnosio na angažiranje osobnog trenera. Znači, nakon čini mi se desetak ili 15 godina svog života što nisam trenirala redovito gotovo ništa, sam ove godine usvojila tu neprocijenjivu naviku i ono što je zapravo bio moj cilj nije bilo angažirati nužno osobnog trenera, nego osjećati se dobro i snažno u vlastitom tijelu. To je bio cilj, to je bilo na tragu ove teme povratka sebi i točno tako se i osjećam danas. I moram priznati da je to ulaganje jedno od najvrijednija tri ulaganja koje sam napravila u godini koja je iza mene. I tako kako prolazim kroz kategoriju po kategoriju u svakoj postoje ciljevine koje sam ponosna. Na primjer, u kategoriji upravljanja vremenom a u skladu sa temom povratka sebi odlučila sam u 2021. osloboditi svoja jutra, osigurati što više jutarnjih termina za čitanje, promišljanje, pisanje dnevnika meditaciju kako bih zapravo kroz 12 mjeseci upoznala sebe bolje i otkrila što ja to zapravo želim sljedeća no jednako tako u svakoj od ovih kategorija postoje ciljevi koje nisam ostvarila ili se nisu primili na primjer početkom godine poželjela sam usvojiti trčanje kao redovitu naviku zato što su mi uvijek djelovali cool ljudi koji trče no negdje početkom ove godine sam jednako tako zaključila da me to ne veseli A jedan od ciljeva u području odnosa koju sam zapisala prije 12 mjeseci bilo je više organizirati više druženja kod nas doma. Moram priznat kad pogledam sad unazad, nisam pretjerano zadovoljna tim ciljem. Jednako tako postoje ciljevi koje sam zapisala na papir, a onda su se u međuvremenu promijenili. Na primjer, početkom prošle godine poželjela sam lancirati online program na temu produktivnosti za kreativne poduzetnike i to je nešto, odnosno to je tema koja mi je negdje u procesu prestala biti zanimljiva, prestala biti uzbudljiva. A kad god kreiram novi proizvod ili uslugu, to mi je prvi glavni kriterij. Važno mi je da je to projekt koji će mene veseliti u mjesecima kreiranja i lanciranja. Na kraju svake godine, kada pogledam unazad na prethodnih 365 dana, uvijek je omjer produktivnih i neproduktivnih dana otprilike sličan. Uvijek postoji onih 80% dana u kojima sam bila umorna i nemotivirana i dana u kojima mi je netko drugi promijenio plan ili dana u kojima se život jednostavno dogodio. No vrijednost zapisivanja ovakvih ciljeva, vrijednost postavljanja pitanja sebi je upravo u onih 20% produktivnih dana. U onih 20% kada su moje razine energije i motivacije na razini tada točno znam u kojem smjeru želim ići, tada točno znam koji su moji vlastiti prioriteti, tada točno znam što želim. I to je neprocjenjivo. Ključan izazov, odnosno ključno pitanje na koje se stalno vraćamo je kako znati što zaista želim, kako znati što mi je zaista važno. Upravo zbog tih pitanja kreirala sam vodič godina po mom. I on će ti pomoći prve odgovore staviti na papir. On će ti pomoći definirati prve ciljeve za godinu koja slijedi. Vodič stiže nekoliko dana prije kraja ove godine. Svima vama koji se do tada prijavite na Radim poslom newsletter, što možete napraviti na linku u opisu ispod ove epizode. I jedva čekam čuti vaše dojmove nakon što prve odgovore i prve uvide stavite na papir. Do tada želim reći jedno ogromno hvala svim klijentima koji su poželjeli jedan manji ili veći dio 2021. podijeliti sa mnom i učiniti me dijelom svoje poslovne priče. Bilo kroz jedan na jedan suradnje, bilo kroz radim po svom akademiju, hvala svakom novom genijalnom poduzetniku koji se pridružio ovom programu u koji neopisivo vjerujem. Kao i svim sudionicima Mastermind. -a. Mastermind je bilo jedno posebno grupno iskustvo o kojem ću tek pričati i dijeliti u godini koja slijedi. Hvala vam na druženju i hvala vam na povjerenju i hvala vam na tome što ste ovu godinu činili neopisivo posebnom. Hvala svima vama koji ste podržavali radim po svom brandu. Na društvenim mrežama. Hvala svima koji ste odgovarali na newslettere. Hvala svima vama koji ste lajkali, komentirali i dijelili ove podcast epizode. Hvala vam što slušate, hvala vam što ste tu. Zbilja vjerujem da je ovo poduzetničko iskustvo toliko posebnije kada ga prolazimo i gradimo zajedno. I hvala vam što ste bili ogromnim dijelom moje priče u ovoj godini. Do prve sljedeće podcast epizode u 2022. godini navijam za sve vas. Hvala ti na dijeljenju ovog vremena sa mnom. Iskreno se nadam da ti je ova epizoda dala novu perspektivu za razmišljanje i primjenu u tvom biznisu već danas. Jer ako ne sada, kada? Već danas imaš sve potrebno za izgradnju posla i života po svom. Ako ti se sviđa radim po svom podcast, pozivam te da ga ocjeniš i ostaviš recenziju. Također, ako još nisi, klikni na link u bilješkama ispod epizode i istraži besplatne resurse i treninge koje redovito osvježavam na svojoj stranici. Klikni na link, a mi se slušamo već u sljedećoj epizodi.